Ovako ne može. Da je Sveti Petar kandidat, ovako ne može. Dakle, ovo je ucjena, iznuda. Ovako se ponašaju karteli, kabale. Tako neš razgovarati ni sa pipničarkom, a kamoli s predsjednikom Republike. Jer sam ti dao sve mogućnosti da se usuglasimo. Odbio se to. I onda si čekao nekoliko mjeseci. Zašto taj prijedlog, kogod bio, Petar Horvat, ovaj ili onaj, zašto nije došao u 9. mjesecu? Kad je mogao doći, nego je čekao u 2. mjesecu. Zato jer je taj čovjek, kad me već vučete za jezik, mojom odlukom imenovano kolovozom. I odmah trebala pustiti taj položaj da bi zadovoljio neke HDZ-ove ambicije.